U ovim hladnim predbožićnim danima ljude spajaju materijalne stvari, ali iza ovih vrata ljude spaja nešto sasvim drugo. Jednostavno, zapravo svaki čovjek ima nekih poteškoća. Znači, ama baš svaki čovjek. Neki vidljivih, neko manje vidljivih poteškoća. Sve u životu ima svoj razlog. Primjer, sve osobe s invaliditetom i sve nekih poteškoćama. Ko zna što je bilo sa mnom, a i sa svima nama ovdje, da nas nismo rodili s takvim nekim poteškoćama. Anja Mihaljević, Ana Tvrdejić i Alisa Šukanac osnovale su udrugu Mogu sve, koja se bavi promicanjem i inkluzijom mladih studenata sa invaliditetom u Zagrebu i šire. Organizirale su ovo edukativno predbožićno druženje kako bi pokazale da se studenti s invaliditetom mogu ravnopravno družiti i s onima bez. Podržavam općenito takav tip udruga, tako i udrugu Mogu sve. Nemam nešto puno iskustva u humanitarnom radu, evo sada isto sa jednim kolegom pomažem u jednoj humanitarnoj akciji, ali svakako podržavam. Renata Alić upoznala je Anju na kontroli kod zajedničkog liječnika, te je tako saznala za udrugu. Iako boluje od rijetke bolesti, ona je ne sprječava da ima dinamičan život. Život za mene je super, to isto mislim da bi bio još puno bolje da sam iskreno izvan granica ove zemlje. Mislim da samo osobe s invaliditetom znaju kroz šta prolaze na svakodnevnoj bazi i s kakvim problemima se susrećemo. Zapravo uvijek od onih arhitektonskih, socijalnih, pravnih i svih ostalih barijera su najgore one barijere koje postavljaju sami ljudi oko nas. Goste je animirao Goran Vugrinec, koji je ujedno i izvukao sretne dobitnike humanitarne tombole. Na druženju je bio prikazan dokumentarni film Jednom nogom na zemlji, koji prikazuje djelić svakodnevne atmosfere Anje, predsjednice udruge, koja je i sama osoba s invaliditetom. Možeš li nam reći kako ti je udruga pomogla da si naši sa jednim teškim periodom u tom životu? Udruga, pa u prvom mjesecu 5.1. smo imali to prvo druženje, tu isto u Tvornici kulture, tako da dok sam ja bila u bolnici, mi smo svaki dan bili svi u kontaktu i radili smo, tako da zapravo nisam ni mislila na bol ili loše stvari, nego smo bili u tom radu da to prvo druženje dobro ispadne. Udruga je nastala kao projekt na Fakultetu političkih znanosti pod mentorstvom profesora Domagoja Bebića. Trebao je pokazati da mladi s invaliditetom mogu sve što i oni drugi. Studirati, izlaziti s prijateljima i raditi sve što i druge mlade osobe, a kasnije se pretvorio u kampanju koja radi na tome da promijeni percepciju mladih s invaliditetom. Evo, najiskrenije doživljavam neugodnosti na svakodnevnoj bazi. Svaki pogled, nekakav komentar boli. I mislim da se nećemo moći smatrati uređenom socijalnom državom sve dok takvi slučajevi ne postanu izolirani i rijetki. Često sretnem ili osobu ili slijepe osobe, najčešće njima jer se jako teško snalaze u prostoru, pogotovo u javnom prijevozu, uvijek njima pomognem i ući iz tramvaja, ići iz tramvaja, ponudim mi mjesto. Evo sada je tu isto jedna gospodična bila koja je slijepa, pa sam joj pomagao i vode sam joj donesao i tako pita ako još nešto treba. Ova relativno mlada udruga za sada broji 40 članova. Svrha udruge je pružiti savjete i informacije koje mogu pomoći osobama s invaliditetom u njihovim problemima. Namjeravaju objediniti sve zakone na jednom mjestu, surađivati sa što više udruga kako bi im olakšali život, te im objasniti koja su njihova prava što se tiče studiranja. Trenutno ovaj projekt u Tvornici kulture je financiran zapravo od Sveučilišta u Zagrebu. Dalje ćemo tražiti donacije od firma, prijaviti se na državne i europske fondove, pa se nadamo da ćemo dobiti to nešto. Kako se osobe mogu učlaniti u vašu udrugu? Znači, na našoj web stranici možete pronaći formular i treba se dakle ispuniti formular i poslati nama zahtjev za učlanjenje u udrugu i to je više manje to. Barem pokušajte nešto, jer svako zašto ima svoje zato. Budite proaktivni, educirajte se, volontirajte i pomognite osobama s invaliditetom već danas, jer zajedno možemo sve.